telefonu. Ćao, stoji. To ima CD, jel? Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine Bože, danas smo ovdje na ovom mjestu gdje se prije 21 godinu, točno u ovo vrijeme, pa možda i po ovako sličnom vremenu, dogodilo strašno krvoproliće. Zato se danas ovdje okupljeni na tom svetom mjestu želimo preporučiti pokojnike, njihove neumrle duše, želimo preporučiti njihove obitelji, želimo da svi mi u svojim mislima budemo uvijek svjesni žrtve koju su oni podnijeli, a istodobno da poštujemo i cijenimo svako dobro koje nam je u prilici netko napraviti ili sami da ga učinimo, a istodobno da uvijek mislimo na ono što će i nama doći nakon što završimo ovaj tjelesni život. Stoga, dok smo ovdje i dok se sjećamo njih, najprije ćemo, Gospodine, slušati Tvoju svetu riječ. U njoj nam uvijek daješ važne smjernice za našu budućnost. U toj svojoj riječi progovarao si kroz svu povijest, evo progovaraš i nama danas. Poslušat ćemo odlomak iz knjige, starozavjetne knjige o Makabejcima, gdje su u ono davno vrijeme, upravo sjećajući se svojih pokojnih ratnika, boraca, Izraelci molili za njih, prinosili žrtvu. Te godine u isto vrijeme, u 10 sati, 23. svibnja, tu smo, da se ne mora stalno podsjećati i će biti ura doba, neka bude u 10 sati i to je to. Jer u 10 sati je prema svjetočanstvu prvi poginio. Pa je to spomen i prilika da se upravo tada počnemo, odnosno toga držimo. A vrijeme nema veze. Kažu da je upravo taj dan, na dan, evo, prije 21 godinu, bilivalo i ko ono što se rekne iskaže. Sve nas potiče da ih ne zaboravimo, nego da ih i u molitvi i u ljubavi nosimo u životu i u srcima. Možemo obiteljima još jedan put isti na srcu, rodnim izdancima,
Iskreno sučut, a vama hvala svima na dolasku i možemo poći polako svojim obiteljima. Pođimo u mir. Ajde, ti ja budu se popiti. Pa ne mogu ja sam. Ajde ti sa mnom, ajde ti sa mnom. I tebe je velike kiše, to nije normalno. Pa zato teško mi je onaj vodat sa dvoje. Sa jednim vodat. Nek to nabavim povezati. S kišobranom. Sad ti je pred njim vodat. Ja vidim na njem da je radno stavno. Thank you.